Pozdravima, dobrodošli u Emigrantsku. Danas primamo sladoled. Osnova za sladoled je kiselo vrhnje i vrhnje za šlag. Ostatak možete dodavati po želji. Ja sam ovaj put uzela dva voćna jogurta, jedan je od preske, drugi je od jagode, orelke, čokoladice od jagode i eurofe. Vi možete naravno koristiti bijeli eurofe i dvije preske, to smo zaboravila. Prvi korak je da slatko vrhnje ispečemo u posudu. Kada smo umutili malo šlag, dodajemo dvije kaške šećera u pravu. Naravno, možete da dodate umjesto šećera med. Opet ću umutiti. Zatim dodajem kiselo vrhnje. Umjesto kiselog vrhnje možete da koristite i grčki jogurt. Ja ga zaista nisam mogla da nađem u prodavnicama, pa tako da ću zamijeniti sa kiselim vrhnjem. E, sada kada smo umutili osnovu, uzet ćemo dvije posudice i podijelit ćemo ovu smjesu na tri jednaka dijela. Tako da ćemo dobiti sladoled sa tri ukusa. Tako. Metlica nam više neće trebati. E, sada. U jedan dio ću dodati jogurt od jagode, jednu kašiku. U drugi dio ću dodati voćni jogurt od breskve, također jednu kašiku. I sve ću pomiješati. Zatim ću uzeti čokoladu. Čokoladu možete koristiti za kuhanje, milku, bilo koju. Ja sam uzela ovu sa ukusom jagode. Isjecat ću je na kocke. I zatim ću dodati u smjesu sa jagodom. Sve ću pomiješati. Zatim ću uzeti jednu breskvu. Ovo nam je završeno. Pošto ja pravim manju količinu, dodat ću samo pola breskve. Ponovo ću to miješati. I ostavit ću sa strane. E, pošto želim da dobijem još dva sladoleda, jedan po ukusu Orea, jedan sa kremom, ovo ću podijeliti na dva dijela.
Ja imam ove kalupe za sladoled. Vi, ako nemate ove kalupe za sladoled, možete uzeti čašu i lovu od jogurta i samo ih napuniti od ovih pilova koji želite i staviti ovako štapić i zamisliti. Pošto ja imam ove kalupe, ja ću se poslužiti sa njima. I to bi bilo to. Sada stavljam ove štapiće. I sada idemo na ove voćne sladolede da napravimo, pa ćemo na hlađenje. Evo i kada smo napunili ove kalupe, sada stavljamo ove štapiće ponovo. I kada smo napunili sve kalupčiće, sladoled stavljamo na hlađenje 3 do 4 sata u zamrzivaču. Mama, nemoj raditi sladolede! Zašto?